Dobar dan i pozdrav svima. Što mislite, u kojoj mjeri mi kontroliramo svoj život, a u kojoj mjeri život ide sam od sebe, slučajnosti, sudbina? To je dobro pitanje i nemam konkretan odgovor na to pitanje, ali umjesto toga imam jednu priču. Priča se zove Sudbina se bira. Padao je snijeg, to se inače zna događati tokom zime, i bilo je mirno, tiho vrijeme, nije bilo vjetra. I dvije pahuljice su započele razgovor. Primile su se za ruke, u strahu da se ne izgube iz vida. Prva pahuljica je rekla kako je lijepo letjeti i uživati u letu. Ne, mi samo padamo, odgovori druga. Krećemo se prema zemlji i pretvorit ćemo se u bijeli paperjasti pokrivač, odgovori prva. Ne, mi idemo prema zemlji i tamo će nas svi gaziti, rekla je druga. Pretvorit ćemo se u rijeku, krenuti ćemo prema moru i postaćemo vječne, rekla je prva. Ne, mi ćemo biti na zemlji i mi ćemo iščeznuti, istopit ćemo se i nestaćemo zauvijek, zaključila je druga. Nakon toga, one su se odvojile i svaka je krenula prema onoj sudbini koju je sama izabrala. To se isto događa i sa nama i sa našim životima. Naše misli, riječi, djela, osjećaje i navike, sve su to alati sa kojima krojimo našu sudbinu, sa kojima krojimo naše sutra. Ako želite promijeniti svoj život, ako želite promijeniti svoju budućnost, ako želite prestati prožvakavati isto ovo što živite do sad, onda morate promijeniti svoje misli, riječi, osjećaje, navike, djela. Tu je ključ. Budite mi pozdravljeni i vidimo se neki drugi put.